Danas sam se u Vatikanu susreo sa papom Franjom i u srdačnom razgovoru još jednom potvrdio posvećenost Crne Gore međuvjerskom dijalogu. Pozvao sam papu da posjeti Crnu Goru, pa bi se ta ideja jako svidjela i zaista se nadam da ćemo u narednom periodu uspjeti da organizujemo istorijsku posjetu pape Crnoj Gori. Razgovor sam nastavio sa državnim sekretarom Vatikana, kardinalom Parolinom, gdje smo zajednički konstatovali odlične međudržavne odnose između Vatikana i Crne Gore. A taj razgovor će još detaljnije biti nastavljen posjetom krajem marta mjeseca ministra vanjskih poslova Vatikana i njegovim razgovorima sa vladom Crne Gore.